Na početku 91. redovitoga zasjedanja Biskupske konferencije Bosne i Hercegovine srdačno pozdravljam svu vas, braću, članove naše konferencije, mostarsko-duvanjskog biskupa i trebinskog markanskog upravitelja, monsignora Petra Palića, do predsjednika konferencije, banjalučkog biskupa monsignora Željka Majića, kojemu izražavam sućut zbog iznenadne smrti svećenika Vlade Lukende, i već sada pozdravljam također apostolskog vizitatora za župu Međugorje, monsignora Aldu Kavalija, iako će nam se tek sutra pridružiti. Srdačna dobrodošlica i kardinalu Vinku Puljiću, koji je vjerojatno zbog smetnji u prometu zapeo, ali će doći nakon pauze, našem umirovljenom nadbiskupu, koji će nas obradovati svojim dolaskom. Radujem se što su s nama i naši dragi gosti, kojima izražavam dobrodošlicu i zahvalnost za bratsko sudjelovanje u životu crkve u Bosni i Hercegovini. Ponajprije s nama je apostolski nuncij, monsignor Francis Čulika, kojemu zahvaljujem za svaki oblik pomoći u životu naših biskupijskih zajednica i kojega molimo da Svetom Ocu Franji prenese naše pozdrave, izraze odanosti i ovaj put posebice zahvalnost za solidarnost i konkretan dar Svete Stolice ljudima koji su nedavno bili pogođeni prirodnim nepogodama. Bratski i srdačan pozdrav također našim ostalim dragim gostima koji predstavljaju svoje biskupske konferencije. Ovdje je delegat Hrvatske biskupske konferencije monsignor Roko Glasnović, biskup iz Dubrovnika. Dobrodošao, dragi Roko, i molimo te da Hrvatskoj biskupskoj konferenciji preneseš pozdrave i zahvalnost za različite konkretne oblike blizine među kojima se ističe tjedan solidarnosti s crkvom i ljudima u Bosni i Hercegovini i naravno naše čestitke novom gospičkom biskupu monsignoru Marku Medi, na čijem uređenju namjeravamo sudjelovati. Ovdje je i predstavnik Međunarodne biskupske konferencije Svetoga Čirila i Metodija, monsignor Roko Đonlešaj, nadbiskup iz Bara, i još koji tjedan apostolski upravitelj biskup je Kotov, te i njemu izražavamo bratsku dobrodošlicu i molimo ga da članovima svoje biskupske konferencije prenese naše pozdrave i zahvalnost za znakove blizine koji dolaze iz toga dijela crkve Kristove. I naše srdačne čestitke na imenovanju novog kotovskog biskupa monsignora Mladena Vukšića, na čijem uređenju ćemo se rado pridružiti, te na imenovanju beogradskog nadbiskupa monsignora Vladislava Nemeta kardinala. S nama je i predstavnik Austrijske biskupske konferencije monsignor Klaus King, Herzig-Willkommen, umirovljeni biskup iz Sankt Pöltena, preko kojega zahvaljujem austrijskim biskupijama i biskupskoj konferenciji posebice za dušobrižničku skrb za hrvatske katoličke vjernike koji žive i rade u Austriji, te za pomoć koju crkva iz Austrije na razne načine pruža crkvenim zajednicama u Bosni i Hercegovini, među kojima je i partnerstvo naših i austrijskih biskupija. Na ovom zasjedanju osvrnut ćemo se ponajprije na provedbu zaključaka s prošle 90. redovite sjednice naše biskupske konferencije. Posebnu pozornost posvetit ćemo pripravama za obilježavanje jubilarne 2025. godine na razini naših zajednica, što uključuje razna događanja, hodočašća i molitvene susrete. Saslušat ćemo i neka izvješća, među kojima i svoga delegata na 16. općoj redovitoj skupštini biskupske sinode, te razmatrati druga pitanja važna za život i djelovanje biskupijskih zajednica u Bosni i Hercegovini. Također usuglasit ćemo neke predstojeće termine važnih pastoralnih događanja, kao što su obilježavanje 1100. obljetnice Splitskih crkvenih sabora i 6. susret svećenika iz Bosne i Hercegovine, koji bi trebao biti održan u lipnju naredne godine u Tomislavgradu. Ovo svoje okupljanje započeli smo jučer slavljem svete mise u Sarajevskoj katedrali, a sutra ćemo se susresti. Danas smo se zapravo susreli sa zajednicom u Bogosloviji, koja je naša međubiskupijska ustanova i draga zajednička briga. I na kraju, još jednom u ime svih želim izraziti sućut svima koji su zbog nedavnih vremenskih nepogoda izgubili članove obitelji i prijatelje i solidarnost onima koji su pretrpjeli materijalne štete. Također, u ime svih zahvaljujem brojnim dobrim ljudima i ustanovama, domaćim i stranim, državnim i privatnim, koji su pomogli i još uvijek pomažu stradalim krajevima i ljudima.
Među njima naravno ponajprije mislim na sve crkvene karitativne djelatnike koji su među prvima priskočili u pomoć te učinili i nastavljaju činiti sve što im je moguće. S ovoga mjesta želim također pohvaliti usvajanje zakona o neradnoj nedjelji u Federaciji Bosne i Hercegovine, jer se radi o zaštiti dostojanstva radnika, osnovnoga čovjekova prava na odmor i prava obitelji. I u skladu s crkvenim socijalnim naukom pozivamo zakonodavce i poslodavce da još više i na drugim područjima rada poštuju prava radnika i osobito prava žena i obitelji. Želimo izraziti također zabrinutost zbog sve češćih slučajeva nasilja nad ženama koji se događaju u našemu društvu. Brinu nas isto tako pojave vršnjačkog nasilja u školama i u drugim mjestima, te povremene pojave terorizma. Stoga pozivamo odgovorne da učine sve kako bi se zaštitilo dostojanstvo i sigurnost svih ljudi, te omogućio miran život i odgoj. Mi kršćanski vjernici smo hodočasnici nade i poslani smo tamo gdje živimo unositi kršćansku nadu i optimizam, te naspram svih izazova i opasnosti graditi slogu i mir među ljudima i narodima i pozivati sve druge da isto čine. Upravo tomu bit će posvećena cijela jubilarna 2025. godina od Isusova rođenja, koja će se odvijati upravo pod geslom hodočasnici nade i time nas još jednom podsjetiti da je naše poslanje u svijetu biti svjedoci Isusa Krista, koji je nada naša, kako piše Sveti Pavao.